svjetljenje kolovožnog dana, kada se nad nebo ovdje nad ovim mjestom, poput evanđeoskog prikaza, nadvila tama, to je Kristov krik na križu koji je on uputio ocu, nije li to malo. Tako i vapaj svih nas, obasja sve nas, napose one koji su jaše, tako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad.